te akcije se uvijek rado odazivam. Da. Zato se odazivam, jer slušam dosta sa učenom u tim temama zdravstvenim i drago mi je da se mogu bilo kako pomoći. Da, da. Da, žena. Jesi Bjelovarčanin? Bjelovarčanin. Znači karcinom dojke, to je prvi karcinom od kojih oboljevaju žene kod nas u Hrvatskoj, pa i u cijelom svijetu. U Hrvatskoj godišnje oboli oko 2500 žena, umire oko 1000 i to ispada da svaka deseta žena kod nas će oboliti od karcinoma dojke. Za našu županiju, Bjelovarsko-bilogorsko godišnje oboli oko 80 žena, a umire oko 40. I najčešća dob kada žene oboljevaju, znači preko 50. godine starosti, mada se sad sve češće javljaju, znači ta oboljenja se javljaju u 30. i 40. godine. Dobro, zbog čega je bitno organizirati ove akcije? Što želite poručati? Znači, općenito, znači, cilj ove humanitarne akcije putem Cvjeta Narcisa, njezine ljepote i normalno prvog dana proljeća, znači senzibilizirati javnost o ovom oboljenju. Brojke ste i čuli, znači da je bolest izuzetno prisutna među nama i to nam je prvenstveno cilj, znači educirati javnost i normalno naučiti javnost, znači kako da se preveniraju i da spriječe ovo oboljenje. Kome su namijenjena sredstva? Znači ove godine sva sredstva koje ćemo zaraditi, Liga će donirati udruzi žena liječenih od karcinoma dojke, koje ove godine obilježavaju 10 godina, znači njihovog postojanja u Bjelovarskoj bilogorskoj županiji. Ove godine imamo 10.000 narcisa koje nam donira Liga borbe protiv raka, s obzirom da imamo 10. godišnjicu, pa nas oni tim putem pomažu nam u toj našoj akciji. Jedan narcis, jednu kunu, na nivou cijele Europe i ovoga, taj novac koji ćemo skupiti ići će na sredinu. Evo to svake godine radimo, svake godine do sad bilo uspješno, lijepo, žena ima puno, evo vidi se da nas skupilo se i iz Lige i naših žena oboljelih od raka dojke, mislim, jako smo zadovoljni sa ovom akcijom. Koliko je žena vaša? 30. Vrlo malo. Mislim, u odnosu koliko je žena oboljelo, jako malo žena. Dobro, kako im vi možete pomoći, zašto bi oni trebali, zašto bi bilo dobro da se uključite kod vas? Pa zbog toga jer liječnici, oni vam ženama daju ono, da ne kažem, stručnu pomoć, medicinsku pomoć. Dok žena može dati najveću pomoć, najveće usmjerenje u toj bolesti, jer smo mi to sve prošli. Kad vam dođe jedna nova žena oboljela k nama, prvo je to psihološka pomoć, a drugo je objasnimo se od kuda mora ići, kako, šta će se sve dogoditi, da će izgubiti kosu. Mislim, kad te kemoterapije, pa kad su zračenja, sve to njih upućuje. Upućujemo ih kuda ići po perike. I mislim da ta psihološka pomoć vredi više nego ova medicinska. Mislim, najbolje da se u medicinu što manje razumijemo, a što više ovako. Međutim, nikad jedna žena ne smije prihvatiti što će 100% što joj se kaže. Svaki organizam je za sebe.